Ali ne, moramo, ja mislim, sa špicom krenuti. Poštovani gledatelji, dobrodošli u Večernji vijesti TV Plusa. 78. god... Šta je to? Šta? Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Gledate Vijesti Plus. Ne. Dobro, evo i ostalih vijesti. Ok, ovak, nalazim se na Sljemenu. Zima mi je, smrzo sam se ko tu ide sad cenzura i oči mi se zamagli, uopće nemam brisače. I ne znam ko me natira uopće na takav pothvat, više nikad naloge neću potpisivat. Mislim, super, Sljeme, Bandić, zakon, tu putovanje, nikad se nisam vozio tu nekom čudnom žičarom. Sad ga uopće sramota, ali nema pojma kako se to uopće zove. Ali zakon, ekspedicija, avantura, super. Samo ja to čekam da dođem da noge ne osjećam. Ko u filmu kad su trebali rezati prste, tako i meni treba rezati noge. Ovo ne smije ići u eter. Hvala lijepo, doviđenja. Da, ovako, još jedna stvar. Kad je ova žičara išla prema gore, oni su zbog Bandića zaustavili cijelu žičaru. Cijelu žičaru su zaustavili zbog Bandića da bi njemu počistili sjedalo. Znači, cijela ta struktura je stala, ljudi su u zraku visili da bi njemu počistili stolicu, da mu ne bude mokro ispod c. A kad sam ja došao na red da sjednem, ali mokro, da, okej, aj sjedni, požuri, jer Bandić mora ići gore, znaš. Molim? Ko je iza? Pa ne znam ti reći. A ti isto ne vidiš najbolje, jel? Kužiš, ja imam ovdje, tamo nemam. Excuse me. Dobro je, sve je okej, a nešto je, nekakav problem je sad. Da, dobro si to primijetio. Riječ je nevjerojatno, o našem kolegi koji je uspio, dakle, svakodnevno raditi svoj posao vrlo savjesno i koji se uspio, baviti sa time što sam nabrojao. Povrženić je, naime, bio vođa ove skupine. On je u protekle 2 godine koordinirao sa Bogom Trpčevskim, koji je svojevremeno radio također na televiziji, ali u Skopju. On je zapravo, kao što sada znamo, dakle, bilo nam je čudo na koji način je on došao ovdje. Evo sad nam je doista jasno i sve smo to povezali i mi u suradnji s policijom raskrinkali cijeli slučaj. Dakle, ovdje iza naših leđa mi smo sve snimili, evo čekamo da se ove snimke prebace pa ćemo vam, poštovani gledatelji, prezentirati. Imamo ekskluzivno snimljeno uhićenje Marija Povrženića, Antonija Tatara i Boge Trpčevskog. Naime, moram reći kako je Antonio Tatar jednostavno uvučen u cijelu ovu priču. Dakle, doznajemo kako bi ga policija mogla pomilovati s obzirom da je, mnoge informacije nije znao. Jednostavno bio je primoran činiti i podržavati, držati ljestve dvojici koje sam nabrojao. Oni su, dakle, jednostavno bili trio koji su žarili i pali po cijelom području Balkana. U Skoplju je bila najgora situacija, mnoge djevojke jednostavno su zlostavljane, kao što upravo smo, dok smo sad ovo pričamo, šapnuo mi je kolega s terena, kako je Boge Trpčevski nekoliko puta promijenio već, dakle, djevojke, dakle, i nikome nije jasno kako je to uspio, kako je mogao, dakle, uspjeti preko granice prevesti više grupa djevojaka i kako to nitko nije otkrio. Dakle, da su te djevojke bile u jednom trenutku prebacivane iz Makedonije u Srbiju, iz Srbije u Bosnu i Hercegovinu, iz Bosne i Hercegovine na kraju u Hrvatsku. Evo, problem je samo taj da mi kolege, nažalost, više nećemo imati vrsne stručnjake na televiziji, ne znamo kako ćemo dalje realizirati ove vijesti, stoga pozivamo vas, poštovani gledatelji, ako znate realizirati, montirati, snimati, da se javite na TV+. Eto, toliko iz Lučkog. Čujemo se u sljedećim informativnim emisijama. Miljenko... Mislim, kako se to dogodilo, ja stvarno ne znam, mislim. Oblačno, u noći prije pola, tu sam sad drmnula nogom, tako da... Ne, kako se ovo moglo dogoditi? Pa ovo ništa... U namjeri da zbog zlouporabe potpuno ukinu uslugu naplate prijevoza SMS porukama.
vino u kunu. Sorry. Koji je javno dostupan putem interneta. Ima status promatrača svim institucijama European Uniona. Potpisana su 2 dokumenta, ugovor o pristupanju i završni akt. I moj je odmah boljši trakt. Poštovani gledatelji, ekipa TV Plusa nalazi se u Strasburu. Naime, TV Plus i djelatnici TV Plusa bore se za svoja ljudska prava, bore se za egzistenciju. TV Plus nije dobilo nikakva sredstva od ove godine, niti prošle. Da li je to moguće? Zašto se to događa u Hrvatskoj? Odlučili smo se izboriti za svoja prava. Odlučili smo doći u Strasbourg na sud za ljudska prava u Vijeće Europe, da se izborimo, da preživimo. Zašto se takve stvari događaju u Hrvatskoj? Hoćemo li konačno se izboriti za svoja ljudska prava? Zašto moramo ići u Strasbourg? Zašto kvalitetan program TV Plusa ne dobije potporu, a ostale televizije koje su korupcijom došle do svojih fondacija i fondova i novca dobivaju velike potpore? Kad će se već jednom u Hrvatskoj dogoditi da kvalitetni ljudi, kvalitetni programi i televizije konačno dođu na svoje mjesto i prežive? Ej, ispočetka, pa nije pisalo Ive Sanadera. Za sada se još ne zna o kome se radi, a čelnici ne žele otkriti. Sorry, morala sam. Pa kako je to moguće? Drobilinoj, Isuse, drobilinoj. Pa kako mi ne piše ništa, ej? Pa nije. Kaj ćemo napraviti? Pa dođi me popravi, odnosno kameru. A zašto sad ne vidim? Ja bi ovo još jednom. To straši. Čujem te kako ga stišćeš. Biću ja dobra. Tegobe, ne, tegobe, samo tegobe. Ove sad malo više, čekajte. Malo. Šta se moram smijat sada, il? Ušlo mi u studio. Ne čujem ništa u studiju, nikakvu muziku. To je to. U blagdanskom smo raspoloženju koje svako od nas, koliko god može, želi provesti što. Jel? Oj. Večer, poštovani gledatelji. Jel vas mogu ljubazno zamoliti? 5 minuta nam treba samo. Zašto se ne vrti? A gdje ti je vrijeme? Vrijeme. Isuse, vrijeme. Nisam vrijeme napisao. Imate od jučer vrijeme. Imate od jučer vrijeme kakvo. Ljudima možda sutra neće biti vrijeme. Ajmo bez njega. Mi njega imamo vrijeme. Imamo vrijeme. I? Gdje? Desna ruka, tvoja desna ruka. Moja desna ruka. To, lijevo, lijevo.
Kaj bi strešalo? Moja Juliška, kako si mene ljubila. Dobro, ajde. Kad se sjetim ja, moja Juliška, kako si mene ljubila, kako smo samo ludo plesali, dok su čardaš svirali. Ovo je Boge, ovo je najslavniji čovjek svih vremena. Kad se ne smiješ, sva se zaokruži. Kad se sjetim ja, moja Juliška, kako si mene ljubila, kako si... Dvije reći neće biti dovoljne. Pa, kako se šarafi Sanja i Cvijet, ti si momak za pobjede. Dotika kak si tešta se 4 kuplji i sad je na foda neka se pobjede. Nije će dovoljne, danas je stigla plačica i bit će lijepih gačica. Radim. Sorry. Samo ludo plesali, dok su čardaš svirali. Tvoje male slatke čizmice zemlju nisu dirale. Nije bilo ljepše curice od tebe, golubice. Daj krupno, ono, ej krupnije još malo, molim te. Šokirana faca. Sad idemo u marketing. Da vidim šta se događa u marketingu. Imamo jednog novog djelatnika koji je zapravo full zakon i odmah se uklopio, zove se Martin. Jeee! To je sve nažalost od njega. On je već duže to ima iskustva, sad će nam reći par riječi. Žalim što odlazim i... Aj polako, ajde smiri se, sve okej. Sve okej. Gospodine, ako ne možete, možemo prekinuti intervju, nije problem. Može 5 minuta samo. Where is that shit, dude? Poštovani gledatelji, dobro vam večer, ovo su vijesti TV Plusa. Upravo se nalazim u WC-u, u muškom WC-u i popravljam zvrk. Joj! Jel ti lakše sad? A zašto uvijek problemi s tim namještanjem? Košulje? Šta ima isto? Ne, nego gledam gdje je sat. Isuse, molimo dečke iz USKOK-a da se smire. Neko mi treba vrtiti blestimetar. Neko mi treba vrtiti blestimetar. Ajde, dajte mi vrtiti blestimetar, mislim. Ne znam iz kog razloga,
prema Europskoj uniji gdje smo nedavno bili, dakle prema odlukama parlamenta Europske unije, sve žene iznad 18 godina su gospođe. Znači nema više gospodišnji. Gospodine Milanoviću, vi prvo priznajte što vam je Zoran u rodu, a onda u kakvom ste klanu sa gospodinom Josipovićem Karlom? Karlo Josipović je moj kolega, a Miljenko Milanović je njegov. Znači tandem Josipović-Milanović radi na TV Plusu. Evo, uraditi sad izjavu gospodina Bozanića, a pripremio je gospodin Josipović. Idemo čuti sve. Ok, najave vijesti jedan su pročitane. Svi su prelozi osim ta dva napravljena. Ok, ko će finalizirati vijesti, ljudi? Jakov će finalizirati vijesti. Može, Jakove. Evo ide tu. To samo sad moramo Bozanića prirediti. Može. Sam na traktoru sjedila 100 godina. A to je ključ unutra, on se neće pokrenuti, jel? Neće. Ne smije ništa stati, samo drugo. Miris traktor.